Svjedoci smo ovih nemilih dešavanja u Republici Turskoj sa konstatacijom da je narod Republike Turske pobjedio, da je još zreliji poslije ovoga i drago nam je što je se ovo okončalo veoma brzo. Dakle, ovo je jedna poruka, bratska i prijateljska poruka iz Bosne i Hercegovine, da ćemo mi uvijek biti uz Republiku Tursku, uz našu prijatelje braće i da ćemo, ako Bog da, u budućem periodu još više i kvalitetnije sarađivati. Dakle, ovo je jedna od srca poruka koju mi upućujemo narod Republike Turske i želimo im da ostaju jaki i sa porukom da će istina uvijek pobijediti kao što i sada pobijedila. Tamo to što je rečeno da je svega stoji njegov pokret. Da li će biti implikacija tog sukoba, tih problema i u Bosni i Hercegovini, Sarajevo, jer ovdje imamo Ubijeđen sam da neće, dakle, pristalice koje ste vi spomenuli, dakle, tog pokreta sigurno će na neki način još biti tajnovitiji sa svojim aktivnostima i u Bosni i Hercegovini širom svijeta. Ono što je pokazatelj da je narod Republike Turske uz vladu Republike Turske u još većem obimu i svakako da Bosna i Hercegovina i sa ovim, dakle, simboličnim okupljanjem želi pokazati da je uz Republiku Turske i legalno izabranu vladu koju su htjeli neki zamijeniti i smijeniti sa nekima drugima. Dakle, veliki broj lažnih informacija bilo od medija iz susjednih država, iz Srbije, iz Hrvatske i, dakle, čitavo vrijeme su kružale lažne informacije, ali evo, hvala Bogu, istina na kraju pobjedila i, dakle, ovaj puč nije uspio. Hvala Bogu.